Dobar večer, dragi prijatelji. Drago mi je što vas mogu pozdraviti i reći vam da se vaš život od ovog trenutka dijeli na prije i poslije. Sada ćemo zajedno unaprijediti funkciju vašeg mozga, poboljšati opskrbu krvlju do neviđenih razina, kakve prije niste ni iskusili, niste znali da je vaš mozak na to sposoban. Postoje različite vježbe, kao što znate, za poboljšanje pamćenja. Ali što učiniti da pamćenje bude bolje? Jasno je, treba ga trenirati. U trenutku kada se kod nas odvija neka mentalna aktivnost, živčane stanice, neuroni, koji imaju određene izdanke, teže jedni prema drugima i povezuju te izdanke međusobno. Prije toga, oni jednostavno nisu bili povezani. I ta veza, sinapsa kako se zove, tamo se odvija kemijska reakcija unutar nje. Određeni neurotransmiteri, kemijske tvari, su potrebne da bi se to dogodilo. I električni impuls koji ide od jednog neurona, evo ga, električni impuls, amperi, ohmi, prelazi na drugi. I ta veza između neurona nakon određenog broja ponavljanja postaje stabilna. To je i pamćenje. Kada prestanete nešto ponavljati, ta veza može nestati. U pravilu to nije samo dva neurona, što je složeniji proces koji pamtite. To može biti ne samo slušno pamćenje, ne samo vizualno pamćenje, već i pamćenje određenih pokreta. Koordinacija pokreta također spada ovdje. I s godinama, kada počnete zaboravljati imena svoje djece, muževa, pasa, ta veza, pa kako da kažem, postaje manje čvrsta ili se čak prekida kada se uopće ne možete sjetiti ni jednog slova iz imena svog muža. Ali redovitim ponavljanjem ona postaje, pa tako reći, stabilna. I nekome treba, na primjer, nešto ponoviti 100 puta, a nekome jednom. O čemu to ovisi? To ovisi o tome koliko se brzo formiraju te živčane veze i koliko često, koliko brzo one postaju čvrste. Također postoji tako shvaćanje, pojam kao što je pažljivost. To je sposobnost zadržavanja koncentracije na određenom procesu. Evo, na primjer, netko od vas već, zar ne? Ovaj video već traje koliko? 3 minute? 2 minute? Netko se već izgubio, otišao u svoja sjećanja na nekoj određenoj riječi. Što je to koncentracija pažnje? Evo vi, na primjer, čitate. Slova vam prolaze pred očima, ali smisao nije jasan i morate se vraćati. Pa to vam nije poznato, i onako već odavno niko ništa ne čita. Recimo, gledate ovaj video, nešto ste čuli, čuli ste ime muža i počeli se prisjećati. I opet, sve što je bilo dalje, niste čuli. Dakle, pažnja je sposobnost koncentriranja na proces koji se odvija bez ometanja vlastitim mišićima. Ne mišićima, mislima. Na mišiće se zapravo možete malo odvratiti, htio sam reći žonglirati njima. Ne žonglirati, nego ih napeti. I što sada da radimo s tim? Stvar je u tome da postoji još. Uvjet pod kojim će cijeli ovaj proces teći povoljnije. To je proces povezan s opskrbom mozga krvlju. I na koji način ga možemo poboljšati? Naravno, možete postati matematičar, možete ići na sveučilište, predavati, pisati znanstvene radove i zadržati bistar um do 90. 100. godine. To, usput rečeno, također utječe na dugovječnost. Ako je vaš mozak stalno zaokupljen rješavanjem određenih problema, on je prisiljen stvarati te veze i usvajati nešto novo. Naravno, za to možete učiti neke nove jezike, čitati literaturu na nepoznatom jeziku, ali za sve to treba imati snagu volje da biste to radili. Postoji još jedan način za poboljšanje opskrbe mozga krvlju. Povezan je s radom mišića, kao što znamo. Mišice također opskrbljuje krvlju i inervira. I na primjer bilo koji mišić u našem tijelu. Recimo uzmimo glutealni mišić. On ima određeni volumen. Do tog mišića dolazi krvna žila ovakvog promjera.
Pa nije samo jedan, ali uzmimo neku glavnu krvnu žilu koja opskrbljuje taj mišić. Ima ovakav promjer. Ishodno tome, odvodna krvna žila, vena, dovodna arterija, uzmimo jednu od njih, jel tako? Ili ukupni volumen možete zamisliti da ih ima nekoliko. Koliko krvi je došlo, toliko bi u idealnom slučaju trebalo otići iz mišića. Da ili ne? I isti takav volumen imamo kod naših odvodnih krvnih žila. Kako bi dotok bio jednak odljevu, mišić radi, puni se krvlju. Kada treba, napuni se krvlju. Kada ne treba, ispuhne se, kao da se isprazni. Onda se u pravom trenutku opet napuni. Tijekom svog rada, ako mišić ima ovakav volumen, da, onda, shodno tome, žile koje dolaze do mišića ili ukupna površina tih žila imaju veću površinu. Već ovakva žila, zamislite, dolazi do mišića. Dakle, mišić je aktivniji, treba mu više krvi. I naravno, odvodne žile se također tome prilagođavaju. Tako, kao što je poznato, naša glava ima izravnu vezu s ostatkom našeg tijela. Putem vrata. Vratnog dijela. Pa kralježnice, može se reći. Zapravo, vrat kao struktura je jedino što povezuje našu glavu i ostatak tijela. Možete li zamisliti? Jeste li ikada o tome razmišljali? Nema druge veze. Ishodno tome, krvne žile koje opskrbljuju krvlju cijelu našu glavu, ne samo mozak, već i osjetilne organe. Njihovo stanje također u principu utječe na pamćenje i opće funkcioniranje organizma. Sve to prolazi kroz vrat. Sve krvne žile prolaze. Glavne krvne žile. Karotidna arterija. Zajednička karotidna arterija koja se dijeli na vanjsku i unutarnju. I kralježnična arterija koja prolazi unutar kralježničnog kanala vratnog dijela kralježnice. Upravo u otvorima unutar poprečnih nastavaka kralježaka. Također i grane. Žila. Dranajući se idu prema mišićima vrata. Ako pokušamo povećati aktivnost našeg mozga, što nije ni jednostavno ni sasvim jasno, nećemo moći procijeniti kako je trenutno opskrbljen krvlju, bolje, lošije. Ta mentalna aktivnost koju sada zajedno doživljavamo, izaziva li ona trening mozga ili ne? Na primjer, rješavanje križaljki. Ali, djelujući na mišiće vrata na određeni način, možemo točno znati da se u tom trenutku poboljšava dotok krvi. Ne samo prema mišićima vrata, već i prema samom mozgu. To je, da tako kažem, temelj za to da svi ti procesi kod nas odvijaju kako treba. Također će se poboljšati i odljev krvi, jer vrlo često se događa da dotok i odljev krvi nisu usklađeni. Vrlo često dolazi do otežanog venskog odljeva iz cijele glave. Kao što znate, prijatelji, vrlo su popularne i svima omiljene vježbe za vrat, za povećanje pokretljivosti. Tamo gdje treba nešto rastegnuti, negdje okrenuti. Većina vježbi koje sada vidimo, najpopularnijih, povezane su s povećanjem pokretljivosti, opuštanjem vrata ili povećanjem rotacija i nekih pokreta. One zaista daju kratkotrajan pozitivan učinak, negdje tijekom nekoliko mjeseci. Ali u vratu vrlo često postoji problem upravo nedostatka mišićne mase. Zato s vremenom te vježbe postupno prestaju pomagati. Zato što se u početku aktivira onaj volumen mišića koji je postojao, djelomično se poboljšava pokretljivost. Ali ako povećate pokretljivost u nekom zglobu, pa čak i u vratu, na primjer, tada ćete morati još više povećati volumen mišića kako biste mogli kontrolirati taj novi opseg pokreta mišićima. Zato u prvoj fazi ne treba posebno povećavati opseg pokreta u vratu, već treba postići da ono što imate, taj volumen mišića koji imate, radi 100%, a još bolje da se taj volumen poveća. I posebno za vas, danas ću pokazati vježbu s trenažerom koju ćete sami napraviti kod kuće. Trenažer doktora Aleksela.
Pogledajte. Evo ovako izgleda izum. Evo, za to vam treba kuhinski ručnik. Dovoljan je ovakav mali. I gumica. Gumicu ćete odabrati ovisno o tome koliko opterećenje možete podnijeti, koliko su vam razvijeni mišići vrata. Za početak krenite s ovako laganom gumicom. Što radimo? Pogledajte. Dugačka gumica nije potrebna, sad ćete shvatiti zašto. Uzmite ovaj ručnik. Ovako ga pažljivo raširite. Gumicu stavite ovdje na sredinu. I počnete ovako zamotavati ručnik. Evo. Zamotali ste ovako. Znači da mekani dio bude s vanjske strane. I to je to. Trenažer je spreman. Sad ćemo ga... Opa. Pažljivo. Krhka konstrukcija. Evo, vaš trenažer je spreman. Evo ga. Što ćemo raditi? Gledajte. Jedni od najpodložnijih slabosti su mišići stražnje strane vrata. Mišići stražnje površine vrata. Naš život je takav da oni kod gotovo svih postupno slade. I upravo ćemo s njima započeti trening. Što ćemo raditi? Pogledajte. Ovaj mekani dio stavite na potiljak. Rukama. Zategnete elastičnu traku i stanete pored zida. Stavili ste je nazad, ovdje, na potiljak mekim dijelom. Stajemo pored zida. Rukama pritisnemo gumicu. Ili možete ovako provući ruke kroz rupice, ako ih imate ovdje. Na ovaj način nekako. Ili držite kako vam odgovara. Eho, fiksirali smo. Eho. I sada ovdje još trebate podesiti visinu tako da tijekom vježbe nemate prevelik nagib. Ovako. Odnosno, poželjno je da vam brada, ovaj dio ispod brade, ostane paralelan s podom, da se ne zabacuje previše unatrag i da glava ne pada ovako prema dolje. Dakle, postavili smo, gumu smo zategnuli i osjetili ste to zatezanje. Ako je previše jako, malo se približite. I sada stavite ruke malo iznad razine očiju. Jer ako ih stavimo dolje, morat ćemo se nagnuti ovako. U takvom položaju nije poželjno trenirati za sada. Znači stavili ste ih malo više. I sada u tom položaju osjećate opterećenje. Što sada radimo? Sami vratom ne pomičemo. Napravimo korak naprijed, smanjujemo napetost. I korak unatrag povećavamo. Ili jednostavno možete jednu nogu staviti naprijed, drugu unatrag. I prebacivati težinu tijela na prednju i stražnju nogu. Na prednju nogu i na stražnju nogu. Ovako, na ovaj način. Malo ste smanjili opterećenje. Malo povećali. Malo smanjili. Malo povećali. Ruke je poželjno postaviti malo više, tako da vam glava ne bude nagnuta prema naprijed. Eto, i na taj način opterećujete mišiće koji ispravljaju vrat. Ako u tom trenutku osjećate da vam se ne napreže vrat, već negdje u području između lopatica, ovdje, to znači da sve radite ispravno. Zato što sada s vama treniramo duge ekstenzore vrata, koji upravo počinju u ovom području. Dakle, glavni problem je upravo u tome što ovaj dio, gdje se mišići vrata pričvršćuju za prsne kralješke, upravo taj dio slabi. Ako osjećate napetost u potiljačnoj regiji, to znači da trebate smanjiti napetost gume. Ne treba biti tako čvrsta. Jer ako ništa ne osjećate, nema veze. Dakle, u ovoj vježbi nije nužno da osjećate napetost u nekom dijelu tijela. To zapravo ne utječe na učinkovitost vježbe. Jedino ako osjećate prenapetost u nekom dijelu, smanjite broj ponavljanja. Ili smanjite broj ponavljanja, ili pokušajte sa lakšom elastičnom trakom. Pogledajte još jednom. Postavljamo ovako. Ovdje možete staviti ruke šire ili uže kako vam odgovara. Ovisi o tome imate li prostora za pokret ili ne. Evo, napravili smo. Tamo, ovamo, tamo, ovamo. Kako možete otežati?
Malo okrenite glavu za 45 stupnjeva. I sada više opterećujemo mišiće s desne strane. Ako okrenemo ovamo, sada opterećujemo mišiće s lijeve strane. Evo, položaj ruku. Poželjno je da budu iznad razine očiju. A što se tiče širine, to sami birate. Ovisno o tome je li vam lako ili teško izvoditi. Povukli ste unatrag, zadržali nekoliko sekundi, opustili. Povukli unatrag, zadržali nekoliko sekundi, opustili. Ovim smo vježbali ekstenzore vrata. Dugi ekstenzori vrata koji se nalaze straga. Dakle, za bočne mišiće. Na isti način sada fiksiramo elastičnu traku, odnosno Aleksejevov trenažer, već na bočnu stranu vaše glave. Sada pogodajte, prva faza za početnike. Samo držite glavu u ovom položaju. Ako već imate iskustva, sigurni ste u snagu svojih mišića, dodajemo i ovaj pokret. Približite se malo bliže. Dalje, odnosno bliže, dalje. Ovdje je također poželjno pričvrstiti samu elastičnu traku malo iznad linije očiju. Približili smo se, odmaknuli smo se u stranu. S druge strane, također smo pričvrstili. I sada smo napravili pokret bliže pa dalje. Bliže, dalje. Guma ne treba biti previše čvrsta. Posebno na prvim treninzima. Tako da vam se mišići vrata ne preopterete. Na taj način mi s vama. Dali smo opterećenje na stražnje mišiće, ekstenzore vrata. I na bočne. Tu se također uključuju i sternokleidomastoidni mišići. Pa što kažete, prijatelji? Jeste li osjetili kako nova, svježa krv počinje strujati kroz vaš mozak? I svijetle, čiste misli ponovno su se vratile u vašu glavu kao u stara vremena. Ponovno bistar um, dobro pamćenje i dobro raspoloženje sada su zauvijek s vama. Ako ponovno osjetite tugu, vratite se ovoj vježbi i ponovno se razvedrite. Preporučljivo je ne raditi ovu vježbu svaki dan. Dovoljno je 2 ili 3 puta tjedno. Zato što se mišići nakon takvog opterećenja moraju oporaviti. I preporučljivo je odabrati odgovarajuće opterećenje. Nema potrebe odmah preopteretiti mišiće. Počnite s laganom gumom, zatim polako povećavajte opterećenje. Svoje dojmove također možete podijeliti u komentarima, u kojoj ste mjeri osjetili poboljšanje. Poboljšanje. Do novih emisija.